Afriku nazivaju koljevkom čovječanstva jer su na tom crnom kontinentu pronađeni najstariji ostaci ljudskih predaka. No što o njoj znamo? Vrlo malo ili gotovo ništa. Njezina je prošlost obilježena zagonetnim događajima, a ni budućnost joj nije izvjesna. Romantičari će je promatrati kroz nezaboravne ljubavne priče ovjekovječene u bestsellerima i na filmskom platnu, ili kao oazu mire i ljepote u kojoj tradicionalno dobiva puni smisao. Drugi, skloni realnosti, u njoj će prepoznati zaostao, nepoznat, napušten kontinent kontrasta, problema, tajanstvenosti, bijede, bolesti, praznovjerja i vračeva. I jedni i drugi su u pravu. A na pitanje može li se objektivno govoriti o Africi, ne znam pravi odgovor. Meni se čini da Afriku valja živjeti. Koliko dugo, doista ne znam. Ja sam je tek 20 dana pokušala udisati, mirisati i osjećati. Pokušala sam joj se potpuno otvoriti i ne plašiti je se. I Afrika mi je na to odgovorila. Mijenjala mi je duh i ostavila mi želju da joj se opet vratim. Ako me je za tako kratko vrijeme zarobila, što li je tek učinila misionarima koji godinama žive u njoj, poznaju jezik i kulturu afričkih naroda, raduju se i tuguju s njima? Što li je tek učinila ovom svećeniku koji se nakon 18 godina svojeg misijskog djelovanja morao oprostiti od nje? Neka ovo bude priča o njegovoj Africi. Afrika me zarobila. Postao sam njezin rob. Ta vječna zemlja uvukla se u moj zagrljaj i istjerala sve moje ljubavi. Ljubavi mog djetinjstva i mladosti. Nisam toga ni bio svjestan. Tek danas to vidim. Moju novu domovinu često teško prihvaćam, ponekad čak i odbijam. Ona pak postala je moja sudbina. Otkad me Isus upoznao, sve se naopačke okrenulo. Moj Bog ima crnu kosu, crno lice i crne oči. I uvijek divno srce. Ja sam dirnut time što smo znali biti dobri si jedni drugima svih ovih 18 godina. Osjećam se kao netko koji odlazi sretan, koji ostavlja one koji su mu dali puno, s kojima sam puno toga dijelio. Boli me, ali odlazim sa mirom i radošću u srcu, jer osjećam da je bilo lijepo ovdje u Africi i da tamo kamo idem opet isto tako ima lijepih i dobrih ljudi. Moje domovine koje volim i koje ću nastojati voljeti još više. Kada je prvi put stupio na afričko tlo, bio je golobradi mladić tek izišao iz studentskih klupa. Svećenik onda Zagrebačke nadbiskupije, tek zaređen 29. lipnja 1986. došao je u zapadnoafričku državu Benin. Nešto manje od 2 godine proveo je u župi Presvetoga srca Isusova u beninskome glavnome gradu Porto Novu, a potom je postao župnik Sveta obitelji u selu Ađari, gdje je djelovao 16 godina. Vratih se iz grada. Bijah kod biskupa. Reče mi da me je poslao u ovu župu da napravim red. Ne bojim se posla. Zbog toga sam i došao. Hvala mu na povjerenju. Unatoč mojem neiskustvu, on računa na mene. Daje to hrabrosti. Ovdje imam toliko intriga, zavrzlama, ljudskih bijeda. Samo ih slušam. Potrebni su ozdravljenja i duboke obnove. Potrebni su Isusa. Kad sam ja odlazio u Afriku, u misije, nisam vam ja znao kuda ja idem. Jes da je bio ovdje već asi Franjo Jačmenica. I to je ono jedino što je bilo važno, znajući da ću biti blizu njega ili s njim i tako. Ali poslije, uopće nisam znao gdje je taj posebno Benin i šta ću ja to tamo. Ja sam uvijek htio samo biti, kad sam želio biti misionar, da postane mučenik Isusov. Ja sam htio umrijeti za druge. On a connu plusieurs Tony. Le Tony... Poznavali smo nekoliko Tonija. Tonija mladog svećenika koji je došao otkriti Afriku koju još nije poznavao, koji je učio. U početku veoma emotivan, bojao se bolesti Afrike. Jednom kad se razbolio, mislio je da će umrijeti, ali se izvukao.
Zatim smo upoznali muškarca Tonija koji je bio slobodni, spreman na brojne aktivnosti, mnogo žrtvovanja. I trećeg Tonija, koji je postao Toni Beninjanin, za kojeg je Adjara njegova zemlja, a Adjarani njegova braća. Zar ja sam se bojao dviju stvari kad sam dolazio ovdje u Afriku? Ja sam vjerovao da neću moći baš naučiti jezik jer se nisam osjećao sposobni za to. I drugo, da se neću moći održati u ovoj toploj, vrućoj, tropskoj klimi. A na svu sreću i jedno i drugo sam uspio splandati i eto, ne samo da sam preživio, nego sam lijepo živio ovdje. Prvi mu koraci nisu bili nimalo laki. Valjalo je preživjeti i naviknuti se na potpuno drukčiji način života. Čak je i povijest ove zemlje bila sasvim različita od one sa starog europskog kontinenta. Benin je tako do 1960. godine bio francuska kolonija. Nosio ime velikog predkolonijalnog afričkog kraljevstva Dahomeja. Dvostruko je veći od Hrvatske i ima dvostruko više stanovnika. Ondje žive 42 naroda koji govore isto toliko jezika. Prosječna starost stanovnika Benina je 16,5 godina. Najčešći razlozi smrti su loši životni uvjeti, pothranjenost i brojne bolesti. Oboljelih od side samo je 2%, a pismenih 41%. Po državnom je uređenju demokratska republika, ali se još iznimno poštuju i kraljevske obitelji. Ta je zapadnoafrička zemlja u Gvinejskom zaljevu izvorište animističke vudu religije. U tom je okruženju Toni gradio sebe, svoj dom i propovijedao o kršćanstvu. Nastavljao je tamo gdje su prijašnji misionari stali. Benin je kao i većina afričkih zemalja vrlo religiozna zemlja, u kojoj prevladavaju tradicionalne afričke religije, koje često zovemo vudu religijama. Taj naziv ne obuhvaća sve, ali je praktičan. Neke su religije došle izvana, poput kršćanstva i islama. Otprilike 50% je pripadnika tradicionalnih religija, kršćana je gotovo 30%, a 10% pripadnika islama i ostalih vjernika. Mi osobno ne poznajemo svoja božanstva ili vudune. Naslijedili smo ih od svojih predaka i zato ih poštujemo. Oni nam pokazuju koje putove trebamo odabrati u životu. Postoji mnogo vuduna u našoj tradicionalnoj vjeri. Oni su posrednici između čovjeka i svevišnjeg božanstva. Naš je predak izabrao vuduna koji pomaže ljudima da nađu partnera i dobiju dijete. Danas ljudi preko mene mogu zamoliti vuduna da im ostvari želju. Znam i to da mnogo ljudi misli da je vudu opasan. Razlog tomu njihovo je neznanje. Prošle se nedjelje dogodilo nešto izvanredno. Jedna je baka došla prvi put u crkvu potpuno obučena. Postoji fetiš koji zahtjeva od svojih vjernika da ne oblače ništa na gornji dio tijela i ne stavljaju ništa na glavu. Prije 2 godine njezin je sin došao moliti dozvolu za krštenje svoje bolesne mame. I dozvolih to krštenje. Da bi pokazala da se zaista obratila, morala bi se prvi put potpuno obući, što ona tada nije učinila. Savjest mi nije bila mirna. S druge pak strane, osoba je stara i kaže da želi krštenje, da je ostavila fetiš i bolesna je. Na kraju, nije valjda potrebno obući nešto da bi se pokazalo obraćenje. Kao kralj, ja sam pripadnik tradicionalne religije, ali sam ujedno i kršten još 1950. godine. I to je moja vjera.
Ovu zemlju u Ađari, na kojoj sada živi svećenik Toni, prvim je misionarima na ovom području darovao moj djed Tokpo. I u mojoj obitelji ima dosta katolika. Čak je i moj prvorođeni sin kršten. Oni odlaze u katoličke crkve, ali drugim danima mole se i časte bogove svojih predaka. Taj odnos vudua i katoličanstva potpuno je prožet. Većina kraljevske obitelji pripada animističkoj religiji i mnogoženci su. Kralj tako ima 3 žene i 8 djece. Često ni oni nisu potpuno sigurni u brojčano svojega potomstva. Žene, zavjetovane različitim animističkim božanstvima, moraju otkriti grudi ili ramena. Jedna kraljeva žena obavezno pridržava ovakav šareni kišobran koji je svojedobno za predkolonijalno kraljevstvo Dahomeja, kako se nekoć zvao Benin, izgledao puno bogatije i veće. Nosač je neprestano u istome smjeru okretao suncobran i ako bi ga greškom okrenuo u suprotnom, kralj bi mu dao odrubiti glavu. Danas se jasno to ne događa, ali svejedno valja pripaziti da ni na koji način ne uvrijedite kralja, jer bi mogao baciti zle čini na vas. I premda nemaju više vojsku ni financije, a i zemlja im je sve rascjepkanija, njihov je ugled u narodu još uvijek izuzetno velik. I mi smo to osjetili na svojoj koži kada nas je kralj pozvao u kraljevsku kuću, upoznao s cijelom obitelji i dvorjanima i pokazao nam grobnice svojih kraljevskih prethodnika. Tim nam je činom bila iskazana iznimna čast jer smo postali jedini bijelci koji su za vladavine ovoga kralja primljeni u kraljevsku kuću. Možda se ništa od toga ne bi dogodilo da Toni nije bio naš zajednički prijatelj. Onaj koji je svih tih godina znao spajati i uvažavati različite kulture, običaje i obiteljske tradicije. Stoga mu je na odlasku država Benin dodijelila orden za zasluge, te su ga imenovali savjetnikom za vanjske poslove općine Ađere. A kralj mu je dodijelio magični štap i imenovao ga ministrom vanjskih poslova. I premda kralj zastupa tradicijsko-animističke vrijednosti, nije ga neobično vidjeti sa svojim dvorjanima u katoličkoj crkvi. No rijedak je slučaj na istome mjestu vidjeti i vudu vraća. Sinoć smo započeli trodnevnicu uz Krista kralja. Idući prema tom dijelu grada vidjeh mnogobrojne fetišere, te sam se pobojao da su namjerno organizirali susret jer mi dolazimo. I predmnijevao sam probleme. Srce mi je bilo uznemireno. I na moje veliko iznenađenje, svi ti pripadnici Vuduna počeli su svirati i plesati za dobrodošlicu Isusovom svećeniku. Ne vjerujem da toga ima još negdje u Beninu. Ni ja, ni moji kršćani nismo dolazili k sebi od iznenađenja. Toliku čast zaslužuje jedino Isus. Iznimno im je važno čuvati svoja vjerovanja, jer ih moderni i bogati vjerski kolonizatori zbog velikog siromaštva sve lakše pridobivaju na svoju stranu. Stanje im još nije alarmantno, jer više od polovice stanovnika su animisti. 9% muslimana, a 20% kršćana različitih denominacija. No još su uvijek vudu magija i animizam prisutni na drugim kontinentima, osobito u Južnoj Americi. Tamo su ih, kao i na Jamajku i Haiti, upravo iz Benina prenijeli crni robovi. Prema povijesnim izvorima računa se da su samo iz tog dijela Afrike Portugalci, Danci, Britanci, Nizozemci i Francuzi na put bez povratka odveli 60 milijuna robova. Plaćali su ih sa stakalcima, lulama i topovskom tanadi. Svim crnim robovima na obali najtužnijeg i najokrutnijeg beninskog grada Oida u sam ocean podignut spomenik. 100 metara dalje, drugi je spomenik u čast prvim bijelim misionarima koji su stupili na beninsko tlo.
la véritable expédition, disons, d'évangélisation a commencé dans les années 1800. Aktivna evangelizacija počela je godine 1860. s afričkom misijom iz Liona. Osnovao je monsignor de Brezilac, koji je htio doći u Benin, međutim nije uspio jer je umro na putu. Ipak dvojica su stigla. Otac Planck i otac Borgero iz afričke misije iz Liona. Oni su se iskrcali na obali Oida. Tako je počelo. Kršćanstvo je krenulo od Oida, stiglo u Porto Novo i proširilo se po cijelom Beninu. Živjeti i biti misionar. Ma divno je to. Lijepo i sretno. Toliko blagoslovljeno. A ponekad i tužno. Preplave te osjećaj beskorisnosti i grijeh. Tko će ovim mojim ljudima reći da je Isus živ? Živjeti svakidašnji život i vjerovati da je vrijedan i voljeti ga. Pronalaziti u njemu ljepotu. Biti sluga riječi. Kako su lijepi ovi ljudi. Kad je stigao 88. bio sam na trećoj godini u Adjari. I nije bilo novca. Nisam imao za hranu. Umjesto da tražim roditeljsku pomoć, posjetio sam Tonija. Bio je osoba koja pomaže. Obratio sam mu se i dao mi je nešto novca za školu, a da se nismo otprije poznavali. Učinio je mnogo toga. Zato smo htjeli načiniti plaketu jer ne možemo sve reći. Ono čemu se divim je to što nije radio samo za katoličku zajednicu, nego za cijelo selo. Bezbožnike, muslimane, protestante, katolike, fetišiste, radio je za sve. Mi smo napušteni i osjetit ćete u razgovoru da smo nemirni, jer ne znamo što nam donosi sutra. Kad ljude vide jednog sretnog kršćanina, koji je sretan, koji je zadovoljan, koji živi o svoju vjeru onako kako to Bog zapovjeda i koji straži da to bude onako iskreno, pošteno. Pa nema jačeg misionara od takvog kršćana koji je zadovoljan i sretan. Kad je, na primjer, netko bio bolestan i trebalo ga je operirati, Toni nas je naučio solidarnosti. Rekao je, skupit ćemo novac da ga odvedemo u bolnicu i da ga operiraju. I to bismo i učinili. Ako ne bi bilo dovoljno novca, on bi dodao. Bilo je slučajeva kad bi kuće izgorjele i Toni bi nas organizirao. To nikad nisam vidio kod nijednog svećenika prije njega. U nekoliko smo akcija skupili novac, kupili cement, pjesak i iznova sagradili kuću od cigle. Učinio je mnogo dobrih djela. Svi će žaliti za njim. Životni putovi ovih dvaju Tonijevih prijatelja i suradnika bili su trnoviti, no on im je, kad su mu se zato pružale prilike, pokušao pomoći. Tako je ovom fotografu pomogao skupiti novac za miraz kako bi zatražio ruku svoje supruge. Trebalo mu je oko 3000 kuna, a tolik novac nikad ne bi sam uspio prikupiti. U znak zahvalnosti prema Toniju, svojim je prvorođencu dao hrvatsko ime. Sin mu se zove Stepinac. Doista, ulagati u ljude s kojima živimo je najbolji način da sadašnji svijet koji nam pripada učinimo savršenijim. A kad je o ulaganju riječ, vrlo često se misli na materijalno, na novac. Kao da bi svjetla budućnost bila samo njemu podložna. U stvari se najviše daje kad se srcem daje. Naš život mjerljiv po našoj ljubavi prema drugima, u našem zalaganju. Ja vjerujem da dobro koje ovdje činim, da ide to svugdje po svijetu. Ništa nije beskorisno. I ništa nas ne može spriječiti da budemo dobri i da to dobro dođe u srca onih koje volimo, bilo gdje bili na svijetu i kako god bili udaljeni jednih od drugih. When I'm gonna send a mimic on a hill of war, when I'm gonna
Pismenih u Beninu ima 41%. Najcijenjenije su katoličke škole, pa se u njima nađu i djeca animista, muslimana i drugih vjerskih zajednica. Školarina je obvezna i godišnje iznosi oko 400 kuna po učeniku. Svaki učenik prilikom upisa mora platiti više od polovice iznosa. Veliko je zanimanje pobudila škola informatike koju je utemeljio ovaj hrvatski misionar. Diplomu u ruke dobilo je više desetaka učenika i nadaju se boljem poslu. Hvala banka, bien sekam. Radit ću u nekoj ustanovi, banci ili negdje u zajednici. Ako budem imao sreće, otišao bih raditi u Ameriku. Uvijek sam želio putovati i raditi u inozemstvu. Izgledi da nekam otputuje u ovome su trenutku nevjerojatno mali. Beninjanima koji su nekoć živjeli u komunizmu, a sada u demokraciji, rijetko tko daje vizu. Pa čak i da je za živo čudo dobiju, teško da će im je dati i Francuzi. Oni su njima naime jedina izravna veza s Europom. A nekad su na školovanje slali studente u druge komunističke zemlje. I mi smo sasvim slučajno sreli jugoslovenskog đaka koji je u Zagrebu završio prehrambeni fakultet, a nakon toga u Beninu otvorio svoju farmu. Hrvatska mu je, kaže, najbolje što mu se u životu dogodilo. Lijepo ti je, lijepo ti je, Zagorje zelene, ili ja se Varaždine, Varaždine, domovine sin. Bila mi ja je na to plazima. Ili, o moja saja, novi fosili. Ima puno toga koji su, kad smo mi bili studenti tamo. Prelazak u susjedne države Togo i Nigeriju nije problematičan. Ako nemate putovnicu, a rijetke imaju, dovoljno je izdvojiti novčanicu u vrijednosti od 20 kuna. Preko granice se uz nadoplatu svašta može prošvrcati, pa čak i nekoliko stotina litara benzina. Podmititi se da, ali baš svakoga. Neke i morate, jer ako slučajno završite u bolnici, valja platiti i lijekove, i liječnika, i sestre, i kuharice. To je jedini način da preživite. Zdravstveno osiguranje je nepoznanica. No rijetki su oni koji sve to mogu podmiriti. Primjerice, Mozeova profesorska plaća mjesečno iznosi do 1300 kuna. Prosječna radnička plaća za usporedbu je oko 250 kuna. Njome možete kupiti 2,5 gajbe dobrog beninskoga piva. A ministarska plaća za njihove uvjete iznimno velika, iznosi oko 11.000 kuna. No, ni udaljenost afričkog kontinenta od Tonijeve prve domovine nije spriječila njegove hrvatske prijatelje da živote njegovoj crnoj braći učine ljepšim i radosnijim. Vjernici Varaždinske biskupije tako su godinama prikupljali pomoć i svojoj su braći s crnog kontinenta darovali pastoralni centar blaženog Alojzija Stepinca. To je postao trajni spomen na domovinsku crkvu u Africi i istinski izraz katoličke ljubavi. I ja sam molio moga oca biskupa, varaždinskog biskupa, mojeg dobrog, mojeg dragog biskupa Marka, koji je zajedno sa mnogim svećenicima i mojim dragim i dobrim župnikom iz Preloga i časnim Hovlajem došao s mnogima ovdje. I ja sam ga zamolio te 88. godine ovdje u Vađari, ovdje u blizini, oče biskupe, jer nam možete pomoći da izgradimo taj pastoralni centar na čast blaženog Alojzija Stepinca, da to bude trajni spomen i na njega i na našu domovinsku crkvu ovdje u Africi.
i moj dobri otac biskup to tako srećno prihvatio. I mnogi, mnogi, i mali, veliki, i znani, neznani, u mojoj rodnoj biskupiji Varaždinskoj skupili su godinama, godinama da bi se taj centar mogao danas izgraditi i danas biti funkcionalan. Za naše hrvatske prilike niti mi nismo neki bogataši, ovo je jako puno napravljeno, jako puno uloženo, sa puno ljubavi i truda. Taj se prijateljski odnos biskupija u Varaždinu i Porto Novu nastavio i danas, školovanjem ova dva svećenička kandidata. Le 19 mars, quand on m'a informé, j'avais eu peur, franchement. 19. ožujka, kad su mi javili, bojao sam se. Zatim sam rekao, studirati u Hrvatskoj ili Beninu jednako je. Treba će mi nekoliko mjeseci da se prilagodim. Poslije će sve lakše ići. Mislim da će mi to proširiti horizonte i da ću naučiti novi jezik. Pomoći će mi da istražim mnogo toga. Najteže će mi biti kad moji roditelji saznaju. Majka nije bila sretna kad sam otišao u sjemenište. Ona je taj dan gotovo proročki rekla: sine moj, ti si pozvan da ideš daleko. To mi je bolno. Taj je dan plakala. Kad sazna da idem u Hrvatsku, bit će nesretna. I to će mi biti najteže. Sve ono što jesam kao svećenik naučio sam u Africi. Afrika mi je obilježila život. Kao što i svakoga od nas obilježi mjesto gdje živimo. U Africi, kao i ovdje, žive ljudi slični nama, potrebni jedni drugih, potrebni Boga. To je narod koji će me uvijek nadahnjivati. Bog mi je svjedok da su oni vrijedni i dobri ljudi. S ono malo mogućnosti što imaju na raspolaganju, bore se za život. Siromašni su i često u bezizglednim situacijama. No budite sigurni, crni čovjek je vrijedan i dobar čovjek. Mi u Europi trebamo njihov polet, mladost, prirodnost, a oni trebaju našu solidarnost, molitvenu i materijalnu. Naša je zadaća pomoći im da lakše žive. Prijatelji moraju rastati. Ali obično znamo reći, moje će srce uvijek biti s tobom. A ja mojim ljudima kažem, znate, ja tamo kamo vam idem, u moju dragu domovinu, moram ponijeti moje srce, jer su ga i oni potrebni. Potrebni su moga srca i ja ga moram ponijeti. Ja vam ga neću ovdje ostaviti, ali ja ću vas ponijeti u mojem srcu. Bebeto nije. A essayer de vivre avec nous l'amour du Christ. Otac Toni pokušao je živjeti s nama ljubav Krista i tu ljubav želimo nastaviti živjeti s njim. On će otići jer ga zove biskup. Biskupov poziv ga je poslao ovamo i njegov poziv će ga odvesti. Želimo da se suradnja s nama nastavi i da misli na nas ondje. A mi ćemo ovdje misliti na njega. Tako naš život, naše svjedočenje, naš hod za Kristom neće biti uzaludan, nego plodan pothvat. K vama sam došao siromašan, a odlazim bogat. Bogat vašom dobrotom, vašom ljepotom, vašom kulturom, vašim zanosnim životima. Od vas sam sve naučio. Afrika je moja prva ljubav, a prve ljubavi se ne zaboravljaju.